Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video koji je zapravo nastavak prethodnog u kojem sam radila božićne kolačiće, a sad ću vam pokazati kako ih možete lijepo zapakirati kako bi mogli biti predivan poklon za vaše prijatelje. Ja sam kao bazu koristila poklopac od kutije u kojoj stoji fotokopirni papir, a kojeg sigurno možete pronaći na svom poslu ili zatražiti u fotokopirnoj radnji. Ali ako i ne uspijete doći do njega, možete koristiti bilo kakvu kutiju koja je dovoljno postojana da se može skratiti na potrebnu dubinu ili možete sami napraviti od kartona. Dakle, bitno je da kutiju izrežete da bude dovoljno plitka, otprilike za dva reda kolačića, kako bi kolačići bili lijepo vidljivi, jer tajna je u tome da se ne slažu u hrpama, već je puno ljepše kad ih ima manje pa su svi pojedinačno vidljivi. Iz istog razloga je potrebno unutar kutije napraviti male pregrade kako bi se kolačići razdvojili međusobno, a što opet jednostavno možete napraviti tako da u istoj visini kutije odrežete trake koje ćete utaknuti jednu u drugu pomoću proreza kojeg je potrebno izrezati gotovo u cijeloj visini trake, ali naravno ne do samog kraja. Ako je kutija koju ćete koristiti jednobojna, možda bi je mogli ostaviti takvu kakva je, ali kako je moja bila iscrtana, morala sam je prekriti. Za tu svrhu je najbolje i najjednostavnije koristiti salvete, jer su podatne, odlično prekrivaju, a ima ih toliko lijepih da možemo birati koji god želimo uzorak u kojem želimo da bude naša kutija, odnosno prilagođavati ga ukusu. Za lijepljenje salvete na kutiju ja sam koristila dvostruko ljepljivu traku, jer sam je slučajno imala, ali budući da je salveta toliko lagana, mogli bi je jednostavno zalijepiti i običnim ljepilom za papir, a ako nemate njega, naravno selotepom, iako bi meni to bila zadnja opcija, jer će taj njegov plastični ocjaj raditi kontrast s mati salvetom. Meni takve stvari smetaju, ali vjerujem da većina ljudi to ne bi ni primijetila. Prije ljepljenja potrebno je od salveta odvojiti donje slojeve, jer bi se moglo dogoditi da samo oni ostanu zaljepljeni, a da se najbitniji gornji sloj ne zalijepi. Oblagali vanjski dio kutije ili ne, poželjno je da unutarnji dio obložimo salvetom, naravno iz higijenskih razloga, što nam ostavlja novog prostora za dekoraciju naše kutije za kolače. Ja sam i svoju unutrašnjost obložila u istom uzorku. Ove sam salvete baš taj dan slučajno pronašla i odmah sam dobila inspiraciju za ovu kutiju, toliko mi se svidio uzorak. I nakon što smo pripremili svoju lijepu kutiju, koja je sad već dekoracija sama za sebe, vrijeme je da je napunimo s kolačićima. Kao što sam već rekla, ljepota ovakvog izlaganja je da kolačići budu u jednom sloju i da se svi vide, pa ćemo ih slagati imajući to na umu. Naravno, u svaki pretinac ide po jedna vrsta kolačića ili drugi slastica, kao što su to kod mene bili ušećereni bademi, a mogli bi to biti i arancini koje ove godine nisam radila, ali inače i njih radim. Svi božićni suhi kolačići su prikladni za ovakav poklon kutije, ali nije zgorega kad bi neki od njih bili baš posebno lijepi, kao što su to meni, na primjer, ovi glazirani, koje sam prvenstveno i radila imajući na umu ovu svrhu. Kako je te takve najbolje držati same u svom pretincu, potrebno ih je malo uzdignuti, za koju svrhu idealno može poslužiti papirnata travica, koja će im biti i potporan, ali i dekoracija sama za sebe. Nakon što smo kutiju napunili s kolačima, potrebno je omotati u prozirnu foliju jer želimo da se vidi unutrašnjost. Foliju moramo dobro učvrstiti s donje strane kako nam kolačići ne bi ispadali i kako bi sve bilo lijepo čvrsto, čemu će dodatno pridonijeti tanka i diskretna vrpca kojim ga možemo dodatno privezati. Možemo dodati još i slatku poručicu i naša kutija s kolačićima je spremna za darivanje. Meni je naime ideja s poklanjanjem kolačića predivna i ja bi bila najsretnija kad bi kod nas bio običaj razmjene kolačića, jer znate ono kad napravimo sve te silne kolačiće da nam više nisu toliko privlačeni, ali zato kad dođemo u goste, jao, sve neki preslatki drugi kolačići i zamislite samo da od svih dragih ljudi dobijemo pomalo njihovih, a oni naših, svi bi imali hrpu različitih kolačića. U svakom slučaju, mislim da bi se svatko od nas razveselio da mu neko pokloni ovakvu kutijicu s toliko različitih kolačića, doslovno kao bombonjeru, a ja sam s takvim kutijicama htjela razveseliti naše drage prijatelje sa placa ove subote prije Božića. Već sama ideja me je toliko radovala i na kraju nam je svima to subotnje jutro
obavilo predivnim božićnim duhom daleko od trenutne realnosti oko nas. Ja isto želim i vama da si stvorite svoj vlastiti svijet u kojem nema korone ni ograničenja, već samo čarolija Božića. Volite se, gledajte na ono što imate, a ne što nemate. Uživajte u tim malim stvarima koje čine veliku razliku. Želim vam sretan i miran Božić i šaljem vam puno iskrenih i toplih pozdrava. Bog!